U ovoj su kući u predgrađu Melbourna uhićeni potencijalni bombaši samoubojice. Četvorica uhićenih somalijski i libanonski državljani, sudeći po informacijama australske policije, planirali su napad na vojni objekt u blizini Sidneja. Motiv napada je najvjerovatnije osveta jer australska vojska sudjeluje u vojnim operacijama u Afganistanu i Iraku. Policija je ušla u trag osumnjičenima prije 7 mjeseci, a njihovo je kretanje nadzirala australska tajna služba. Uhićene se osobe povezuje s terorističkom skupinom Al-Shabaab koja je bliska s Al-Qaidom. Unatoč tome što je australski predsjednik vlade Kevin Rudd izjavio kako je ovo samo podsjetnik da je zemlja još uvijek u opasnosti od terorističkih napada, stupanj sigurnosti u državi koji je od 2003. godine na srednjem nivou nije povišen. Bivši američki predsjednik Bill Clinton stigao je u Sjevernu Koreju kako bi pokušao osloboditi 2 zatočene američke novinarke. Laura Ling i Euni Lee služe 12 godina teškog zatvora zbog navodne špijunaže. Clintona su dočekali zamjenik predsjednika parlamenta i zamjenik ministra vanjskih poslova, a očekuje se i susret sa sjevernokorejskim vođom Kim Jong-ilom. Iznenadni Clintonov posjet zbiva se u napetom ozračju između SAD-a i Sjeverne Koreje zbog posljednjih nuklearnih pokusa koje je izvela sjevernokorejska vojska. Dok Bill pokušava osloboditi novinarke, njegova supruga, državna tajnica Hillary Clinton, pokušava zaustaviti izbacivanje Palestinaca iz njihovih domova u istočnom dijelu Jeruzalema. Američka administracija pokušava nastaviti mirovni bliskoistočni proces, dok vlada premijera Netanyahua nastavlja sa gradnjom židovskih naselja kao i raseljavanjem Palestinaca iz dijelova Jeruzalema koji je pod njihovom kontrolom. Hillary Clinton je poručila da ovakvi potezi izraelske vlade uništavaju mogućnost mirovnog procesa. 7 kršćana ubijeno je u selu Gojra nakon što su se proširile glasine da su navodno oskvrnuli Kuran. Pokolj se desio u istočnom Pakistanu kada su napadnuti svatovi koji su upravo izlazili iz crkve. U Pakistanu živi oko 2% kršćana, a prema šerijatskom pravu za vrijeđanje Kurana ili Muhameda predviđena je smrtna kazna što se često zloupotrebljava i sudi se bez ikakvih dokaza. Sud u Los Angelesu skrbništvo nad djecom preminulog kralja popa dodijelio je njegovoj majci Catherine Jackson. Odluka suda je očekivana jer se baka Catherine brine o svojim unucima nakon smrti njenog sina Michaela Jacksona. Odvjetnik Jacksonova dermatologa Arnolda Kleina, za kojeg se špekulira da je biološki otac njegove 2 starije djece, zatražio je da i on sudjeluje u dijelu odgoja malodobne djece, no sud je odbio tu zamolbu.